Mali Lošinj već je tradicionalno u vrhu hrvatskog turizma. Niti protekla pandemijska turistička godina nije donijela ništa novoga. Ostvarili smo 1.320.000 noćenja, što nas je svrstalo među top 5 destinacija u Hrvatskoj. Indeks je 56 u odnosu na 2019, čim možemo biti jako zadovoljni. Najveći broj noćenja ostvaren je u privatnom smještaju u kampovima, a većina gostiju nam je došla iz naših susjednih zemalja, Njemačke i Slovenije. Ono što nas očekuje u 2021. je svojevrsni ples sa COVID-om, što znači da ćemo se dalje morati držati protokola prvenstveno onoga HDD, higijena, dezinfekcija i distanca. Uz bok hrvatskih rekordera smjestila se i Crikvenica, koja uz vodeći Vir, Rovinj, Medulin, Poreč i Mali Lošinj zatvara listu vodećih. Crikvenica je u ovoj kriznoj COVID-19 godini ostvarila otprilike 1.300.000 noćenja, što je 58% noćenja u odnosu na 2019. godinu. I time smo se pozicionirali na 6. mjesto po broju ostvarenih noćenja u Hrvatskoj, a treba istaknuti činjenicu da smo po broju ostvarenih noćenja u obiteljskom smještaju na 1. mjestu u Hrvatskoj. 2020. za Rijeku je počela kao u snu. Ušli smo u godinu stvarno rekordno. Odlični turistički rezultati su se ostvarili u prva dva mjeseca. Bili su odlične najave sa svih naših emitivnih tržišta. Projekt Europske predstavnice kulture je krenuo spektakularno, otvaranje 1. veljače 2020. godine. Još bolji rezultati ostvarili riječki karneval sa državom. I onda je stigao globalni lockdown kakav svijet još nije vidio. Posljedice su bile zatvaranje gradova, županija, državnih granica. Turizam je nestao na 90 dana. Dolaskom proljeća situacija se srećom popravila. Tijekom, ajmo reći, lipnja, srpnja i dijela kolovoza ostvaren najveći dio prometa ovoga što smo zabilježili. Odnosno, na godišnjoj razini govorimo otprilike oko 37% dolazaka i 47% turističkog prometa, odnosno noćenja, ostvareno u odnosu na 2019. godinu. Na Kvarneru su ostvareni gotovo dvostruko bolji rezultati od najavljivanih 30%. Jako je dobro da smo ostvarili čak 57% prošlogodišnjih noćenja, što je iznad prosjeka Hrvatske koja je ostvarila 50%. Rekla bi da je zasluga tome u svakom slučaju i dobar proizvod koji Kvarner ima, apsolutno dobra pripremljenost turističkih djelatnika, sigurno i blizina, ali i sigurnost. A sigurno su turisti pronašli u smještaju visoke kategorije, prvenstveno u kampovima i kućama za odmor. Obiteljski smještaj je bio popunjen 62% u odnosu na lani, međutim obiteljski smještaj 5 zvjezdica čak 86%. To nam je samo dokazalo da strategija razvoja turizma Kvarnera, koja je okrenuta prema kvaliteti, se pokazala u biti da je ispravna, da smo na dobrom putu i na taj način evo treba i nastaviti. Daljnji rezultati ovisit će o epidemiološkoj situaciji, no pronalazak cjepiva vratio je nadu turističkom sektoru. Cijepljenjem građana i svih građana Europske unije očekujemo da će se taj pomak napraviti i da ćemo ostvariti ove godine bolje rezultate nego 2020. godine, a da budemo približno 2019. godine. Tijekom 2020. godine najviše noćenja ostvoreno u Istri 13,5 milijuna, te na Kvarneru 11 milijuna, dok je Zadarska županija ostvarila treće mjesto s nešto manje od 10 milijuna noćenja.